Budakovo brdo, 19. srpnja, ano dobro, 2020. Budakovo brdo, slikovit je gorski hrbat u središtu Srednjeg Velebita u vršnom dijelu, posve travnat, kao što vidimo, po čemu je daleko prepoznatljiv. S vrha se pruža neometan pogled u svim smjerovima. Evo, prema jugu i jugozapadu na otoke sjevernog Jadrana. Pred nama ravno dolje otok Pag u cijeloj svojoj dužini. Evo gore, Novalja, ova stara. Pa onda ovdje najviši vrh otoka Paga, Sveti Vit, pa dalje sam grad, dio grada Paga, Paški zaljev, eno dolje otok Vir, Nin, vidi se dolje, Zadar, otoče Zadarskog arhipelaga, sve do drugog otoka dolje, pa onda tamo gore, kao što vidimo, Arivan, Sestrun, Molat, Silbagore, Susak, eno Lošin, Osorčica na Lošinju, pa Cres. Onda na sjeveru ovdje gore Šatorina, Niski oblak, i malo nakon. Sad na ovu stranu dolje nekakva niska naoblaka, oblaci se dižu. Jedan nam obližni Bačić kuk. Se spremamo. Posjet Budakovu brdu može se naravno kombinirati posjetom susjednom Bačić kuku, pa je i to jedan od razloga da ga što prije posjetimo na Bačić. E da, i razmjerno lako je dostupan. Sretno tako. Pozdrav s Bačić kuka. Pogleda uperena, naravno. Pozdrav, oprosti, Budakovo, pogleda upravljena, naravno, prema obližnjem slikovitom Bačiću.